Vrlo često je najbolje nazvati zapravo hitnu pomoć. To je nama kriterij, crveni kriterij, kriterij prve kategorije gdje se zapravo odmah izlazi na teren. Znamo svi da je zapravo kod moždanog udara svaka minuta važna i kada dobimo dojavu o takvom pacijentu izlazi se zapravo odmah na teren i treba zapravo promptno reagirati. Uvijek je zapravo najbolje pričekati hitnu, da hitna dođe i transportira adekvatno tog pacijenta. Naravno, ako vam se to nije dogodilo u nekakvom autu ili nekakvoj blizini bolnice, onda naravno da, na hitni bolnički prijem svakako. Ali inače, u principu, ako se to dogodilo na nekim kućnim uvjetima ili vani na cesti ili negdje, uvijek je zapravo najbolje nazvati. Prvo, u principu treba uvijek pitati u kakvom je stanju pacijent. Znači, ako pacijent zove sam za sebe, to nam već jako puno govori, znači da je sposoban u nekakvim uvjetima održavati se i pričekati hitnu dok dođe. Ali vrlo često zapravo obitelj zove za tog pacijenta. Onda je vrlo bitno da li je taj pacijent pri svijesti ili nije pri svijesti, da li diše ili ne diše. Znači, da li pacijenta treba staviti u bočni položaj ili ne. Uvijek dati nekakve osnovne upute ako pacijent vrlo često vam povraćaju, također staviti pacijenta u bočni položaj. Tako da treba, ovisno o simptomima koje nam pozivatelj kaže, reagirati i dati savjete kako bi sve zapravo dobro prošlo dok hitna kroz par minuta ne bi stigla. Uvijek postoji prostor za napredak. Mislim da se jako puno već postiglo time što su već i male bolnice uvele mogućnosti tromboliza, znači onaj što kažemo zapravo da je vrijeme užasno bitno kod moždanog udara, da se unutar 3 sata pacijenti transportiraju do najbliže bolnice kako bi se ustanovilo da li je ili nije moždani udar i kako bi se moglo promptno reagirati. Uvijek postoji još prostora za nekakva poboljšanja, ja vjerujem da da. Bitno je prije svega ljude educirati o nespecifičnim simptomima koji su vezani uz moždani udar. To su prije svega, to može biti od obične vrtoglavice, mučnine, nekakve nespecifične glavobolje koje ljudi inače nemaju i nemaju problema sa glavoboljama. Do nekakvih jače izraženih simptoma kao što su vam jednostrani ispadi osjeta, jednostrani ispadi motorike na ekstremitetima. Znači uvijek nakon takvih simptoma obavezno treba se javiti nadležnom liječniku ili u hitne službe.